Lepoglavska čipka i čipkarstvo, brend svjetske važnosti, već se 14. godinu za redom slave održavanje Međunarodnog festivala čipke. Cilj festivala je promocija i oživljavanje ove tradicionalne vještine koju su u Lepoglavu donijeli Pavlini, a koja je prije 20 godina prepoznata kao važna komponenta lepoglavskog kraja, hrvatske, ali i europske kulture. Od tada se čipkarstvo počelo istraživati, aktivnije štititi i prenositi na mlađe generacije, a čipka je postala temelj za razvoj kulturnog turizma Lepoglave. Festivalom mi promoviramo čipku i u Hrvatskoj i na županijskom nivou. Isto tako ju promoviramo i preko naših gostiju, sudionika iz europskih zemalja. Znači, o lepoglavskoj čipki se u posljednjih godina pročula vijest širom svijeta, pa je naša čipka i čak u Sjedinjenim državama i ostalim drugim zemljama veoma prepoznatljiva i nadamo se da ćemo taj trend nastaviti i da ćemo još više uspjeti u promociji Lepoglave, lepoglavskog kraja. Festival govori o tradiciji koju mi kao grad Lepoglave itekako poštujemo i onu vrednotu koju imamo, to je naša prekrasna lepoglavska čipka i ono što želimo preko čipke dobiti mnoge prijatelje, što smo i uspjeli, a također posebno zadovoljstvo mogu reći da zahvaljujući lepoglavskoj čipki, a i mnogim stvarima koje je kao grad Lepoglava učinio u zaštitu naše baštine i u lepoglavsku čipku, da smo uvršteni na listu, UNESCO-vu listu nematerijalne zaštićene kulturne baštine. Prošle godine lepoglavsko čipkarstvo uz Paško i Hvarsko uvršteno na UNESCO-v popis nematerijalne kulturne baštine. Time je lepoglavska čipka kao dio hrvatske čipkarske tradicije postala zaštićeni kulturni fenomen koji je prepoznatljiv diljem svijeta, a Lepoglava je na 4 dana u godini, koliko traje festival, postala svjetsko središte čipke. Preko čipke ne samo da smo postali jedan regionalni centar nego i nacionalne razine, nego zahvaljujući čipki dobili smo jednu dodatnu inicijativu na svjetskim razmjerima. Na nama je da tu baštinu koju imamo dalje nastavimo, ugradimo u razvoj identitet našeg grada Lepoglave, a naravno trebamo gledati da to bude i određeni segment jednog gospodarskog, odnosno tržišnog segmenta razvoja grada Lepoglave. Ovogodišnji se festival održava pod pokroviteljstvom UNESCO Ureda za Hrvatsku, a jedna je od 9 manifestacija kojom se obilježava UNESCO-va godina približavanja kultura u Hrvatskoj. Pokrovitelj festivala je predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović, čiji je izaslanik varaždinski župan Predrag Štromar otvorio ovogodišnji festival. Prije 60 godina su čipke dobivale i zlatne medalje u Parizu i mislim da je hvale vrijedno što je obnovljena ta tradicija čipkarstva u Lepoglavi i što se svake godine možemo prisjetiti što se sve to događalo u povijesti, ali uvijek imamo i nove partnere, vidimo nove čipke ne samo iz Hrvatske nego i iz cijele Europe. Čipka je temelj za daljnji razvoj turizma Lepoglave. U planu je realizacija projekta Eko muzeja čipke i čipkarstva, jedinog takve vrste u Hrvatskoj, koji će još više doprinijeti prepoznatljivosti lepoglavske čipke. Čipka nije samo tradicija, nego je čipka i sadašnji novi gospodarski proizvod, a nadamo se da će u buduće biti i puno više prihoda od čipki. Imamo puno čipkarica, imamo školu, imamo zadrugu, imamo muzej koji funkcionira, u stvari sada imamo i veliku izložbu i svake godine sve više i više očito i novaca se može skupiti od rada na čipki. O značaju festivala najbolje govori odaziv predstavnika čipkarskih udruga iz Paga, Hvara, Svete Marije, Splita, ali i europskih zemalja. Uz Mađarsku, Sloveniju, Belgiju, Estoniju i Latviju posjetiteljima će se po prvi puta predstaviti i Španjolska. Tema ovogodišnjeg festivala je obredna odjeća ukrašena čipkom, a posjetitelji mogu sudjelovati u brojnim radionicama i predavanjima na temu čipke. Sve će to biti održano na nekoliko lokacija u gradu sve do nedjelje, zadnjeg dana festivala.